Ko je Milutin Majer? Ne znam. Ne bih znao. Znate li vi tko je Milutin Majer? Ono što vam ja o njemu mogu reći je ono što sam ja pronašla u ovoj tu knjizi. A ovaj uvodni dio priredio je dr. Ivo Zalar. Jedino iz tog dijela ja vam nešto mogu reći o našem književniku rođenom u Velikoj Ludini, o Milutinu Majeru. Milutin Majer pisac je povijesnih romana, rođen 6.11.1874. godine u Velikoj Ludini. Školovao se u Glini i u Zagrebu je pokopan. Službovao je kao učitelj u Svetoj Heleni kraj Križevaca, zatim u Gornjoj Stubici, a 1909. godine postao je županijskim školskim nadzornikom u Zagrebu. Zbog neke političke nepodopštine on je poslan u Vukovar, pa onda poslije premješten i u Osijek. Ipak on se vratio u Zagreb i radio je neko vrijeme u nakladi školskih knjiga i potom je postao gradski školski nadzornik u Zagrebu. Umirovljen je već sa 50 godina života. Ipak u javnom životu on je bio aktivan, biran za gradskog zastupnika i bio je čak i neko vrijeme podnačelnik grada Zagreba. Milutin Majer je u 10-ak romana obradio zgode, a još više nezgode iz hrvatske povijesti, to od vremena doseljenja Hrvata pa do 16. stoljeća, bitke Nikole Šubića Zrinskog pod Sigetom. Ko je Milutin Majer? Milutin Majer je pisac iz Velike Ludine. Znaš li tko je Milutin Majer? Milutin Majer je hrvatski književnik iz Velike Ludine. Ko je Milutin Majer? Znam samo da je on rođen u Velikoj Ludini i da je književnik. Jesi li ti u rodu sa književnikom Milutinom Majerom? Ja, Antonio Majer, nisam u rodu sa književnikom Milutinom Majerom. Pitao sam baku i dedu i to je to. Zbog svoje obsesivne vezanosti uz hrvatske teme učinile su ga, ako ne neprijateljem, onda nesimpatičnim u tadašnjem režimu politike. Pa zbog svojeg njemačkog prezimena imalo za posljedicu da nije ušao niti u jednu enciklopediju ili leksikon. Neka njegova djela, spomenut ću, Mučenici, Za krst časni i slobodu zlatnu, Krvavi sabor križevački, Medvedgradski jastrebovi, Dolazak Hrvata, Posljednji svoga roda, Tatari u Hrvatskoj i mnogi drugi. O čemu bi trebao govoriti roman Dolazak Hrvata? Pa o dolasku Hrvata na današnje prostore Hrvatske. Roman Dolazak Hrvata trebao bi govoriti o prošlosti Hrvata i dolasku Hrvata na područje Hrvatske. Znači, trebalo bi govoriti o tom kako Hrvati dolaze na Jadran. Ovaj roman koji se nalazi u lektirnom popisu za 6. razred, Dolazak Hrvata, taj roman Milutin Majer je objavio 33. godine svojega života. Međutim, knjigu pod istim naslovom Dolazak Hrvata napisao je i jedan drugi pisac koji se zove Ksaver Šandor Đalski, a to je znak da je pisce s kraja 19. i na početku 20. stoljeća jako zanimalo to vrijeme i zbivanje s početka hrvatske povijesti. Ukoliko učenici budu zainteresirani za neku povijesnu tematiku, pisca rođenog u Velikoj Ludini, svakako ga mogu čitati, knjiga postoji u školskoj knjižnici i povijesne tematike. Hvala. Odmah čim je Heraklije zasjeo na carsko prijestolje, pograbio se u košac s Perzijancima. Ratovanje s tim žilavim carstvom nije baš bilo najlakše. Silni perzijanski vladar Kosrum bio se je stavio zadaćom da mora pošto poto uništiti istočno rimsko carstvo, koje je u sebi bilo ionako već prilično trulo, slabo i kukavno, premda je imalo hrabrog Heraklija na čelu.
ali k samom krštenju nije moglo odmah pristupiti, kako je to htio i mislio momak, jer za taj uzvišeni odred trebalo najprije dobro i posve svojstveno pripraviti. Uza sve kršćanske istine i nauke javljala se u njegovoj duši još češća pomisao na staru vjeru slavonsku, pa je i opet u njoj nastala dvojba i kolebanje. A dok toga posvema čekaj.